Još jednu poziciju pa da se ostanemo ko ljudi. Ko ljudi? Da. Pa tek smo se sastali ko ljudi. Zašto? Kao recimo... Ovo sam volasi, kad je pođe za vrati.
Medara, Miodrag Paca, bubnjeri, Dušan Lekić, back vokala, Danijela Trojanović i ja. Živjeli! Biće i drugog puta i bit ćemo opet naravno, da će Bog. Tako, živjeli! I hvala puno.